Poštovani gledalci i slušalci, dr. Mate Granić ima nevjerovatnu karijeru liječnika, doktora, najmlađi je dekan Medicinskog fakulteta, najmlađi dekan uopšte u historiji Zagrebačkog sveučilišta, gostujući profesor na univerzitetima Harvard, München, Kentucky, savjetnik Svjetske zdravstvene organizacije, vrhunski stručnjak za dijabetes i onda, odjednom, jedna nevjerovatna politička diplomatska karijera, potpredsjednik Vlade Republike Hrvatske od sredine 1991. godine, ministar vanjskih poslova RH, u najdramatičnijem periodu od 1993. do 2000. godine, glavni pregovarač Vlade Republike Hrvatske sa JNA, organizator pomoći izbjeglicama iz Bosne i Hercegovine u Hrvatskoj, zaustavljao je rat između Hrvata i Bosanaca u Bosni i Hercegovini i ono najvažnije, zbog čega nas zanima, pa sve tako u karijeri ide, potpisnik Vašingtonskog sporazuma, pregovarač, podrazumijeva se, prvi je do Tuđmana bio u Daytonu i potpisnik je Daytonskog sporazuma. Bio je savjetnik predsjednice Republike Hrvatske Kolinde Grabar-Kitarović, sada je dekan Novinarskog fakulteta i posebni savjetnik za vanjsku politiku premijera Plenkovića. Dobro večer, gospodine Granić. Dobro večer vama i svim vašim gledateljicama i gledateljima. On je naš prvi razgovor, razgovarali smo nekoliko puta, bili ste moj specijalni gost na BH televiziji, godišnjica Daytona, Sileđić i vi i ostalo. Sada nam je bio gost Timothy Less, čovjek koji je gotovo priznao, mada nema što da prizna, da je on autor non-papera slovenačkog Janšinog, za kojeg je dao potvrdu da je postoji kao takav i kaže da će doći do promjene granica u regionu jer tri velike nacije žele svoje velike države, dakle Velika Albanija, Velika Srbija, Velika Hrvatska. Iako ga niste slušali, čuli, što mislite o ovome? Postoji samo jedna javna, legalna i legitimna inicijativa. To je inicijativa ministra Gordana Grlića Radmana, hrvatskog ministra vanjskih poslova, uz podršku hrvatske vlade. Hrvatske, kao što ste kazali, potpisnice Washingtonskog i Daytonskog sporazuma, Splitske deklaracije, članice Evropske unije i članice NATO-a. Ta inicijativa koju je potpisalo, još su potpisalo i podržalo pet država za raspravu unutar Evropske unije kako pomoći Bosni i Hercegovini. Bosni i Hercegovini, suverenoj, teritorijalno integriranoj državi od triju konstitutivnih naroda i svih ostalih. Znači, ta inicijativa je kako pomoći Bosni i Hercegovini na putu prema Evropskoj uniji, kako gospodarski pomoći Bosni i Hercegovini. I jasno, ono što je za Hrvatsku posebno važno, da se očuva duh i slovo i Washingtonskog i Daytonskog sporazuma, a to je konstitutivnost sva tri naroda, odnosno hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini, jer promjenama koje su nakon potpisivanja Daytonsko-Pariškog sporazuma nastale najviše odlukama visokih predstavnika, izgubio je hrvatski narod nekoliko bitnih elemenata zaštite vitalnog interesa, a to je izbor člana predsjedništva. Mislim da će se to promijeniti dogovorom o izbornom zakonu, a Hrvatska će biti najsnažniji podupiratelj Bosne i Hercegovine na putu u Evropsku uniju. Gospodine Granić, hvala lijepa što tako direktno, otvoreno govorite o hrvatskom non-paperu, a da vas i nisam pitao o njemu. Dakle, vrlo jasno ste kazali, Hrvatska poduzima inicijativu da bi pomogla Hrvatima, hrvatskom narodu u Bosni i Hercegovini da održi svoju konstitutivnost, da ima pravo da bira svog predstavnika u predsjedništvu i mislim da ste ispustili da u tom non-paperu je i da se u Domu naroda reguliše odnos Hrvata, Srba i Bošnjaka, da budu osigurani u Domu naroda. Tako je. Sada moje direktno pitanje je ovo. Direktno pitanje je ovo. Prvo, druga međunarodno priznata država, članica Evropske unije, Hrvatska, razumijem interes za dio njenog naroda koji živi u Bosni i Hercegovini, ali i čak i namjeru da pomogne toj Bosni i Hercegovini, ali ipak je miješanje unutrašnje stvari ove zemlje. I druga stvar, to je
Izborni zakon sam, kako god ga mi zvali, je samo krinka, maska i da li je, pitam vas, za treći entitet? Ne. Odmah da kažem da svi ovi drugi non-paperi su spinovi. Ovo je vrlo jasna inicijativa za raspravu unutar Evropske unije. Hrvatska podržava teritorijalni integritet i suverenitet Bosne i Hercegovine. Hrvatska ga je podržavala u najtežim trenucima. Nakon neuspjeha Kutileirovog plana, pa Ven Stoltenbergova plana, to je bio prosinac 1993. i siječanj 1994. godine, kada je bila u najtežoj situaciji, onda Hrvatska, naravno Sjedinjene Američke Države, su tek tada počele pokazivati interes za događanja u Bosni i Hercegovini. Sjećam se jednog od najvažnijih sastanaka u mom životu, kada smo se Charles Srednan, posebni zaslanik predsjednika Clintona i ja, u organizaciji veleposlanika Žužula u Ženevi, na siječnja u hotelu Hilton, u jednoj dugoj večeri od 5 sati dogovorili stvaranje Federacije BiH, koncept stvaranja i zaustavljanja rata Hrvata i Bošnjaka. I to je uspjelo. To je snažno podržao i Sveti Otac Ivan Pavao II. I ukupno Vatikanska deklaracija. I prvog na pregovorima u Washingtonu Hari Silajić je predstavljao vladu BiH, ja sam predstavljao vladu Republike Hrvatske, a Hrvatu BiH Krešimir Zubak. Nakon teških razgovora, i tu je o kakav će biti koncept federacije i koncept kasnije Bosne i Hercegovine, dogovorili smo se uz pomoć Sjedinjenih Američkih Država da će i Federacija i Bosna i Hercegovina biti država suverenih i konstitutivnih naroda. Znači, i potpisali smo preliminarni razgovor 1. ožujka 1994. godine, a predsjednici Tuđman i Izetbegović su potpisali sa Sjedinjenim Američkim Državama 18. ožujka 1994. godine. Nakon toga, kada je bilo najteže Bosni i Hercegovini nakon zločina i genocida u Srebrenici, kada je predsjednik Demirel došao posjetiti predsjednika Tuđmana na Brijune 16. i 17. srpnja 1995. godine, kada je suznim očima molio da Hrvati pomognu, da predsjednik pomogne Bošnjacima, od predsjednika Tuđmana sam bio zadužen da pripremim sastanak predsjednika Izetbegovića i Tuđmana i praktički da napišemo Splitsku deklaraciju. Moram reći da mi je tu pomogao i draft prvi napisao Hidajet Biščević. I donijeli smo i predstavili predsjednicima koji su je ma pogledali, dali predsjednik Tuđman neku male primjedbe i to smo isto gledali. Da, bio sam u Splitu tada kada je potpisivan. Ili ste potpisali i objavili. I 4 dana nakon toga su započete operacije, smo se dogovorili na aerodromu u Splitu. Bili su na jednom zatvorenom sastanku predsjednik Izetbegović, general Delić, Hari Silajđić, predsjednik Tuđman, ministar Šušak i ja, i dogovorili i vojne operacije na temelju Splitske deklaracije, legitimno, Glamoč Grahovo, i tako olakšali poziciju Bihaća. Kasnije sve je drugo poznato kako je završilo NATO bombardiranje vojnih ciljeva bosanskih Srba i zaustavljanje Hrvatske vojske armije BiH i HVO-a oko Banja Luke, Sjedinjene Američke Države, i stvorene su uvjeti za Dejtonski sporazum. Vidite, ono što je dogovoreno u Washingtonu, u Dejtonu o tome se uopće nije niti razgovaralo. I baš zato
je naše legitimno pravo da tražimo da se poštuje kao potpisnica sporazuma svih, da se poštuje i duh i slovo Dejtonskog sporazuma. Govorite o Hrvatskoj, o hrvatskom pravu, o hrvatskom pravu da... Na ova inicijativa je usmjerena na pomoć. A znate šta, taj potpis Srbije i Hrvatske u Dejtonu može da znači i znači nešto drugo, a to je i vaša obaveza Hrvatske i Srbije da više ne dirate ovu zemlju, ni u vojnom smislu, ni to specijalne veze u redu, ali i vašu odgovornost da mir. Tako je. Naša je odgovornost da se poštuje Dejtonski sporazum, koji je naravno temelj Ustava Bosne i Hercegovine, i da se poštuje, a kako će se legitimni predstavnici naroda dogovoriti, to je njihovo pravo, osim princip pravo, treba samo poštivati princip da svaki narod ima pravo birati svog predstavnika u predsjedništvo. On može biti predstavnik tog naroda, za Hrvate to znači može biti Hrvat, Bošnjak, Srbin, Žido, bilo tko drugi, ali ga oni moraju sami birati. Ništa drugo. Hrvatska se u apsolutno ništa drugo ne želi miješati, osim da se poštuje kao potpisnica sporazuma, da se poštuje taj princip. I ništa drugo. Da, ovdje je problem samo u tome što je izabrani Hrvat Veljko Komšić, ali problem je što nije iz HDZ-a i što po nečijoj proceni nije pravi Hrvat. Međutim... To ne. Bitno je da ga imaju pravo birati. Da ga pravo birati, da ga Hrvati zaberu. Pa zar nemaju pravo da biraju Hrvati? A da li će on biti Hrvat ili Bošnjak, ili će biti, to je druga stvar. Ali kako da ga biraju? Kako da ga biraju? Koja je vaša ideja? Ili to ideja jedne izborne hrvatske jedinice? Ne, mi se u to ne miješamo. Apsolutno, to je stvar pregovora i dogovora legitimnih predstavnika hrvatskog naroda, mi se u to ne miješamo. Gospodine Granić, ne podcjenjujem nikoga, jednog vašeg prethodnika, ni na mjestu ministra vanjskih poslova, ni potpredsjednika vlade, niti od Tuđmanovih saradnika, niti sadašnjeg premijera ili predsjednika ili bivšu predsjednicu, ali znam na osnovu vašeg iskustva da ste jedina osoba koju mogu da postavim ovo pitanje. Zato što je jedan od ključeva rješenja bosansko-hercegovačkog problema i u rukama Hrvatske, ali i interes je Hrvatske, on je vrlo jednostavan. Zašto, po Bogu, svi ne idemo, a vi pomognite i prvi povučete to kao što je Slovenija vama pomogla, da Bosna i Hercegovina čim prije uđe u Evropsku uniju ili u NATO savez. I time se rješava milijardu problema između tri naroda, građana, ostalih, miješanih i tako dalje. Vama je kao Hrvatskoj interesu da imate mirnog susjeda. Najdužu granicu imate s nama. Imamo to odvratno iskustvo rata. Imamo prije tog rata to divno iskustvo gdje je Hrvatska primila izbjeglice iz Bosne i Hercegovine. Dakle, imamo jednu dramu nevjerovatnu i sada nije ni Hrvatska, da vam kažem, mirna ni jedne sekunde dok je Bosna nemirna. Apsolutno se slažem s vama da je najveći interes Hrvatske da Hrvatska čim prije postane članicom Evropske unije i članicom NATO-a. Naravno, o tome treba odlučiti sama Bosna i Hercegovina, ali naš je interes, kao što ste rekli, da postane čim je moguće prije i Hrvatska je spremna davati svu pomoć. Ja osobno sam iz više razloga zainteresiran. Dva put ste naglasili ovu pomoć. Bio sam u vladi, potpredsjednik vlade, zadužen za to. Oko milijuna izbjeglica je došlo, i Hrvata i Bošnjaka. Oko 700 tisuća su zbrinuti, a 300 tisuća je odmah išlo u treće zemlje. I zbrinuti si na način da sličan primjer ne postoji u Europi. Pa ja bih se usudio reći u svijetu, u okvirima mogućnosti, maksimalno dobro, sa srcem i pošteno. Isto tako sam sudjelovao u svim ovim procesima zaustavljanja rata i uspostave mira. I radi toga sam i sretan i ponosan.
da se to dogodilo. Kao što vi opravdano kažete sada, najveći interes mora biti Hrvatske da Bosna i Hercegovina čim prije postane članicom Europske unije, jer će se i mnoga pitanja puno lakše od funkcioniranja države, od borbe protiv korupcije, od uz gospodarsku pomoć i podršku, da će se puno lakše rješavati. Znači, snažno podržavamo taj proces. Gospodine Granić, ja ću biti otvoreniji i direktniji. Dakle, Bosna i Hercegovina zbog Dejtonske luđačke košulje ne može ništa da napravi. Ovdje imamo jedan savez Dodika i Čovića, nazvaću tako, ličnim savezom, no da često kažem da je to Srpsko-Hrvatski savez u Bosni i Hercegovini, koalicija. Imamo te interese da se od Dejtona napravi troje, pa da se od toga to podijeli, ali ja mislim na nešto direktnije, a to je možete da lobirate, u vašem interesu, ne može to Bosna i Hercegovina sama, od njih trojice, pa mislim sva trojica je prave nemogućom, mislim na nacionalne lidere, neki svjesno da bi se ocijepili dvojica, jedan da je ne zna ili ne umije, nema pojma i to. Dakle, treba nam pomoć izvana, ali pomoć da idemo u Evropu, a ne pomoć da se vraćamo u 19. vijek, kako je malo rekao Timothy Less, u podjele plemena, tri teritorije i prazan prostor. Što se tiče podrške za Evropsku uniju, na to može Bosna i Hercegovina apsolutno računati i ne samo da računa i na lobiranje da to bude čim prije i računati da pomoć u tom procesu, jer to je naravno dosta kompliciran proces i tehnička pomoć u tom procesu. Znači, to je apsolutno interes Republike Hrvatske i govorim sa punom odgovornošću to da oko toga u Hrvatskoj postoji konsenzus. Gospodine Granić, vi ste toliko iskusan diplomata, čovjek, osoba, da znate da ovo što sada govorim nije nemoguće. Bilo je do skora nemoguće. U Evropi ima dosta manjih, malih naroda koji žele neka svoja prava, mislim recimo na Katalonce, Baske. Ima velikih naroda, velikih nacija koji imaju pretenzije da budu još veće. Dakle, nije ovdje u pitanju samo Velika Albanija, Velika Hrvatska, Velika Srbija, već moguće Velika Italija. Šta hoću da vam kažem? Ako vi iz Evrope podržavate, ne mislim na vas lično ili na Hrvatsku toliko direktno, ali Orban, Janša, usput, dokažem našim gledaocima, to su sve bivši komunisti koji su sada postali u Evropskoj uniji desničari. Dakle, ako se podržava cijepanje Bosne i Hercegovine i toliko insistiranje na pravima jednog naroda, to zar ne očekujete? A ja sam siguran da je Evropa toliko puna jake desnice da će sutra to koštati Hrvatsku, da će ta Mađarska koja može sada saveznik Hrvatskoj, a Orban se slika sa kartom Velike Mađarske, tražiti vašu Hrvatsku Slavoniju, da će Italija tražiti, već su tražili italijansku Istru, da može da traže nešto u Dalmaciji, Zadar, Šibenik i tako dalje. Ja vjerujem duboko u to da ako se otvori ta priča o kartama, o velikim i malim zemljama, velikim i malim narodima, da to Evropu neće mimo ići. Hrvatska čvrsto podržava princip nepromjenjivosti granica. Jer se slažem da gdje je kraj, ako se bilo gdje otvori. Da. I najsnažnije podržavamo princip nepromjenjivosti granica. I naravno, snažno podržavamo teritorijalni integritet Bosne i Hercegovine. Ali, kao što ste kazali, i druga moguća, evo, postoje te spinovi razni sa kartama, mi smo protiv toga i mi podržavamo, dakle, ne samo Hrvatska, možemo sigurno reći da u ovom trenutku, dakle, i Angela Merkel i predsjednik Macron, da i Njemačka i Francuska, koji su temelj Evropske unije, podržavaju princip nepromjenjivosti granica. Ja vjerujem da će to jednako tako
podržavati i nova administracija Josepha Bidena, američkog predsjednika, i samo pismo koje je uputio državni tajnik Antony Blinken je u tom duhu, dakle, apsolutno nepromjenjivosti granica. E, za kraj sam to htio da vas pitam, ne samo zbog iskustva, jer je već ostanu i veze i kontakti, a poznajete te ljude, znate kako funkcionišu te velike države. Za kraj, svi mi možemo da tražimo neka svoja prava, nešto velike Srbije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, čak i veliku Bosnu i Hercegovinu. Ali ovdje ipak zavisimo od velikih sila. Njemačka se već jasno više puta izjasnila, nema promjena granica. Amerika je malo u zaostatku u odnosu na Rusiju na Balkanu, ovdje je ostavila prostor. Evropska unija je čista birokracija, čista administracija. Mogu li velike sile zbog svojih interesa, prelamanja, trampe teritorija, interese i tako dalje, da naprave nama ovdje opet ono što je bilo 90. godina? Pa, točno je da Evropska unija je gospodarski pomagala i pomaže Bosnu i Hercegovinu. Politički jako malo lidera uopće zna o problemima ovog prostora. Eto, to je tuga. To je užas. To je činjenica. To je činjenica. Druga stvar koju želim kazati da o principu nepromjenjivosti, dakle, i predsjednica i kancelarka Angela Merkel, koja krajem godine odlazi, jeli, i predsjednik Macron sigurno stoji na tim principima, ali Evropska unija nikad nije pokazivala niti veći interes, niti snagu, govorimo o političkoj snazi, ne gospodarskoj, za ovaj prostor i za uspostavu mira u Bosni i Hercegovini. Bez Sjedinjenih Američkih Država to se ne bi dogodilo. I predsjednika Clintona i njegove administracije. Istina je da je i Ruska federacija puno snažnije danas prisutna nego prije 20 godina. Puno, puno snažnije. Ja sam imao prilike razgovarati više puta sa predsjednikom Bidenom. Jedan put nakon njegove posjete Bosni i Hercegovini, to je bilo 96. godine u ljeto, smo proveli, bio je Joseph Doyle, bio je Richardson, Warren, najugledniji američki senatori, predsjednici komiteta i predsjednik tada Republikanske stranke, 6 sati u razgovoru o Bosni i Hercegovini. Sigurno je da je predsjednik Biden dobro pozna ovaj prostor, ali ovaj prostor nije prioritet Amerike. Prvo je učvrsti euroatlantske veze, odnosi sa Kinom, gdje će biti puno problema, odnosi sa Rusijom, Bliski istok, Sjeverna Koreja. A naš je interes da nametnemo, odnosno da se nametnemo i da se pojača interes Sjedinjenih Američkih Država za ovaj prostor. Mislim da je to zajednički interes i Republike Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Hvala, gospodine Granić. Hvala vam lijepo. Molim lijepo i lijepi pozdrav vama i vašim gledateljicama i gledateljima. Mate Granić, osoba koja ima itekakve veze sa Bosnom i Hercegovinom. Imamo sada uživo link, kameru prema Sarajevu za one koji idu na večeru i na iftar. Prijatno. Kako, pošto ne gledate, da zaključimo ova dva razgovora, oba 100% ekskluzivna, Timothy Less i dr. Mate Granić. Naprimjer, koja pitanja, teme sam zapisao, a postanu besmislene u toku razgovora. Zašto ne napišete, na primjer, hrvatski non-paper o građanskoj Bosni i Hercegovini, kakav je napisala
biskupska konferencija Bosne i Hercegovine, dakle, biskupi naprave projekat 4 regije koje su nevjerovatno dobar, divan balans između tog narodnog i tog građanskog, pa onda da li je Hrvatska za Veliku Srbiju koja je u stvari 50 km od Zagreba, pa onda Čović, odnos sa Rusima i sa Srbijom, pa onda taj ogroman utjecaj čak i vlasništvo Rusije nad Hrvatskom, nad energentima, Sberbanka, Agrokor i tako dalje. Zbog čega ne postavljam ponekad ta pitanja i preskačem ih? Zato što budu besmislena u jednom ključnom momentu, a to je moment Amerika, Rusija i Evropa. Sve u svemu, kada se sve sabere, rješenje će biti i znaćemo ga tek onda kada se direktno, jasno, nedvosmisleno u priču uključi Amerika. CD za par minutica.